u našem videu. Evo, zadnju nedjelju adventa palimo 4. svijeću ove godine. Pao je i Badnjak i 4. adventska svijeća na isti dan. A sad vas prepuštam svoj uvaženoj supruzi da vam ona više o tome kaže, da ti svi u ovom videu koji gledate dobro pozorno poslušajte. Dragi naši, danas je 23.12. subota uoči Badnjaka i 4. adventske nedelje, kad palimo 4. adventsku svijeću. A kao što je rečeno u početku, ove godine se Badnjak poklopio sa 4. adventskom nedeljom. A ja ne mogu zapaliti svijeću. Znači, 4. adventska svijeća najčešće je i posljednja adventska svijeća ljubičaste boje svijećom anđela glasnika koji donose radosnu vijest o Isusovom rođenju i pjevaju i pozivaju vjernike da se spreme u pohode malenom Isusu. Evo, ukratko je to o 4. adventskoj svijeći. A u nastavku videa čućete nešto i o Badnjaku. Evo, samom Badnjaku. Evo, to bi za ovaj kratki video bilo to. Badnjak, Badnji dan ili Badnja večer je naziv dana prije Božića u kršćanskom kalendaru. Ovo je dan prije Božića, dan kada se slavi rođenje Isusa Krista. Badnjak je također ime za drvo koje se pali na ognjištu za Badnjak. Na Badnjak se uređuje kuća za Božić te se kiti božićno drvce. Tradicionalno se na Badnjak posti, isto iako katolička crkva post ne smatra obaveznim. Po gregorijanskom kalendaru Badnjak pada 24. prosinca te ga toga dana slave u katoličanstvu i protestantizmu. Po julijanskom kalendaru Badnjak ide također 24. prosinca, međutim, to je 6. siječnja po gregorijanskom kalendaru, te ga toga dana slave u nekim pravoslavnim crkvama. Na sam su se Badnjak ukućani rano ustajali, a žene su napravile božićni objed, pripremile dom i pripremale nemrsnu hranu za večeru, jer se na Badnjak posti. Uglavnom se jela riba, često bakalar pekao kruh koji bi bio na stolu sve do blagdana Sveta tri kralja, a njegova je veličina simbolizirala obilje naredne godine. Muškarci su pak hranili stoku koja također trebala biti spokojna zbog božićnih svetkovina, a također su pripremali drva za ogrjev i nabavljali hranu koju bi domaćice potom pripravljali. Nakon večere odlazilo bi se na tradicionalnu misu, takozvanu ponočku, na kojoj bi se dočekao Božić. Ime Badnjaka povezano je s riječju bdjeti, jer se na taj dan bdjelo čekajući Isusovo rođenje. Zbog samog običaja bdjenja i nekadašnje situacije bez električne struje i modernih sprava bilo je nužno osvijetliti prostorije svijećama koje su ugodno ujedno postale i simboli novog života i nade. Izrađivali su se posebne svijeće, takozvane voštenice, a često su se povezivale tri svijeće hrvatskom trobojnicom. Običaj Badnjak ili Badnji dan je dan bogat je božićnim običajima i folklornim sadržajima. Narodni običaji u vezi Badnjaka dosta su stari i do danas su dosta običaja izgubilo ili zaboravilo. U različitim krajevima običaji se razlikuju u nekim elementima, a u mnogim krajevima dosta se običaja izgubilo. Te se danas prilagođeni životu u gradu. Ipak, i pored tolike raznovrsnosti i razlika, ipak postoji i dosta zajedničkih običaja koji su vrlo slični,
kao i sjećanje na neke običaje koji se više ne rade, ali postoji sjećanje da se u nekom selu nekada i to radilo prije nego što se to napustilo. Na Badnjak postoje brojni običaji kojima je svrha želja za blagostanjem, dobrim urodom, napretkom i dobrim zdravljem. Badnja večer. Badnja večer sastoji se od posne ili bogate trpeze. Nakon blagoslova i molitve na jelovniku će se naći riba, salata od graha, krumpir, kiseli kupus. Posebno priređena jela obilježena su kršćanskim simbolima, a blagovanje je pak isprepleteno božićnim nazdravicama i običajima koji su usmjereni društvenom i gospodarskom dobru članova obitelji. Glavno jelo je u pravilu bakalar ili u nedostatku bakalara neka druga vrsta ribe, morske ili slatkovodne, poput sardina, pastrve, orade, brancina, šarana i sl. Ovisno o regiji, bakalar se priprema na bijelo, kao namaz ili na lešo priprema se kao namaz u još topli očišćeni bakalar, umješa se maslinovo ulje te začini češnjakom, peršinom, solju i paprom. Također poslužuje se bakalar s povrćem na crveno ili složenac od bakalara. Znači, ja vam mogu reći što se sjećam po pričanju svoga dide koji je iz Vrlike, da se unosilo u ognjište, znači u kuću, u ognjište se unosilo drvo koje se zvalo, zapravo cjepanica, jedna velika cjepanica koja se zvala Badnjak u tom dijelu, znači u Dalmatinskoj Zagori. Baš tražim taj sad dio gdje sam vam to što sam vam pričala, ali ne vidim ga nigdje. Tako da ga u nekim dijelovima se unosila slama, u nekim, a božićno drvce obavezno, znači na sam Badnjak se i kiti božićno drvce, to je takav običaj od davnina. I nakon, a iznese se na prvu nedjelju nakon bogojavljanja, na blagdan krštenja gospodinova, kada završavaju božićni blagdani. S vjerojatnim podrijetlom u evropskim predkršćanskim kulturama božićno drvce ima dugu povijest, te u različitim kulturama postao običajan zimski prizor. Božićno drvce je jedna od najpoznatijih i najpopularnijih tradicija povezana s Božićom, s proslavom Božića. Naravno, to je najvjerojatnije u Njemačkoj se je ukrašavanje počelo u 18. stoljeću, a potom se proširilo po svijetu. Brojni su se gradovi i zemlje zalažu za prvenstvo u kićenju božićnog drvca, ali prava domovina ovog običaja nije poznata. Premda se kićenje božićnog drvca stari običaj u hrvatskim krajevima, ono nije bilo rašireno sve do sredine 19. stoljeća. Evo što sam vam spomenjala, panj Badnjak. Aha, ali još nešto prije toga. To je obično zauzimalo stablo koje se za božićno drvce još nešto da vam pročitam. To je obično zimzeleno stablo koje se unosi u dom ili se postavlja na otvorenom, a tijekom dana oko Božića ukrašava se kuglicama, slasticama te božićnim lampicama, malinim raznobojnim svjetiljkama, dok su se prije češće ukrašavala svjećama na vrh drvca. Često se stavljao anđela ili zvijezdare patica koja predstavlja Betlehemsku zvijezdu iz priče o rođenju Isusa Krista. Panj Badnjak. Stari je običaj bio unijeti na dan prije Božića tri velika panja koja simboliziraju Sveto Trojstvo i postaviti ih pored ognjišta. Iz njihove vatre palile su se svijeće, a često bi se u vatru u kojoj su panjevi gorjeli dodao dio gozbe i pića, a njihova bi vatra trebala donijeti mir i dobro ukućanima. Kad bi otac obitelji unio Badnjak, često bi ukućanima koji bi potom uzvraćali prema Badnjaku
se odnosilo kao prema živom biću, a išlo se toliko daleko da se posipao pšenicom, zalijevalo vinom, a dodavali bi mu i ostatke hrane. Kad bi se zapalio, tinjao bi do sveta tri kralja i vjerovalo se da će onu kuću u kojoj se ugasi desiti nesreća. Znači, na dobro vam došla badnja večer, bi se govorilo, bar u mjestu mog pokojnog dide, gdje bi se unosio badnjak u kuće kod, u tom dijelu. Na dobro vam došla badnja večer. Evo, ukratko to je o badnjaku. I podočke, a dalje vi sami sebi pročitajte, a na sam badnjak ćete čuti nešto o Tihoj noći pjesmi, koja je, kako je nastala i otkud je potekla i zašto je, zbog čega je nastala. Evo, to bi ukratko bilo to. A mi se svima u idućem videu, tako danas pratite redovno. Da. A do tada... Ova će dva videa, samo da napomenem, zajednički izaći. Neće ovaj posebno, kad su se poklopili badnjak i četvrta adventska nedjelja. Tako da znate. Eto. Mi se vidimo, šerajte, lajkajte, komentirajte. I eto, mi završavamo ovaj tjedan praktički... Ovu godinu, to ćete još čuti prije i četvrtka će biti za sebe video. Da. I presje godine će biti jedan video za sebe. Presje godine, gdje smo radili, šta smo radili, kako smo radili. Dobro, ovo je najava, makar je ovo sad samo vezano za badnjak i četvrta adventsku svijeću, tako da vam tako nećemo previše ništa govoriti. Mi približavamo se lagano kraju godine, bit će dočeka, bit će svega, tako da pratite nas i dalje. Ovaj video ćemo nastaviti, staviti da čim prije izađe, znači, ako ćemo uspjeti sad, ako će se sad uspjeti nešto napraviti, sad ćemo napraviti, ako nećemo, onda ćemo sutra. Ali tako da znate, da. Video će uglavnom izaći. Ovo što danas pričam, danas je 23. Evo 21.53, tako da znate. Svakako, u sutra... Ovo sam naglasila današnji datum, zato što je tako snimano, u oči smo radili, snimano je. A sutra će svakako izaći u rano jutarnjim satima. A mi se do tada vidimo. U idućem videu. Tako je. Pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. datum govorim, da se zna kad je mali. Da, da je, čekaj. 8.7. je bilo, da, 9. Danas je 9.6. i od Bože 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Ma, poču se njema. Ivane. Pozovi ljude da pogledaju svi naše videe, ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Koji pogledić.